Dobar dan i pozdrav poštovani gledatelji Arena Sport televizije, 28. emisija Hrvatska košarka, posljednja emisija, barem do određene zgode. Ovoga trenutka možemo reći da je virus pobjedio, ali svakako to neće biti konačna pobjeda i vratit ćemo se jednog trenutka kada košarka profunkcionira u punome smislu. Puno je dvojbi, puno je priča koje još ne naginju raspletu. Međutim, vjerujem da ćemo kroz određeno vrijeme imati rasplet i vidjeti što će biti sa hrvatskim prvenstvom, HT Premier ligom. Sasvim je jasno da splitskih kvalifikacija nema. Međutim, kako su otkazane olimpijske igre, moguće je ipak jednom da će se Split dogoditi, iako će to biti jako teško organizirati s obzirom na činjenicu da je Europsko prvenstvo sljedeće godine. Dakle, mi ćemo kroz ovu našu posljednju emisiju pokušati donijeti ono što jest trenutačno stanje u hrvatskom košarkaškom proizvodu, u hrvatskom košarkaškom svijetu. Dakle, podsjetiti se na ono što je donijela ove sezone HT Premier liga, što je napravila reprezentacija, odnosno što su napravile obje reprezentacije koje su pobjedile u svim kvalifikacijskim susretima, dakle i košarkašice i košarkaši, a svakako dodirnuti i sve one projekte Hrvatskog košarkaškog saveza koje su do sada ostvarili i koje će ostvarivati u budućnosti. Ajmo na početku o našem najvažnijem proizvodu, o HT Premier ligi, pa evo što je ona donijela do sada, do ožujka kada je nažalost morala prestati. Vrlo uzbudljivo natjecanje HT Premier lige prekinuto je zbog epidemije koronavirusa i posve je neizvjesno kako će se i kada zaključiti. Traju intenzivne konzultacije s klubovima, postoje razni scenariji, ali moć odlučivanja ovoga puta nije u košarkaškim rukama i teško je predvidjeti koliko će sve ovo trajati. Zato je i odluka ovoga trenutka složena. U prošloj emisiji govorili smo o različitim iskustvima u različitim državama. Kod nas je prilično izvjesno kako se neće održati treći krug koji je bio predviđen po prvi puta ove sezone. Dakle, nedostaje još jedno prvenstveno kolo kako bi se odradila nekadašnja forma svatko protiv svakoga 2 puta, a hoće li potom biti nekoga svibanjskoga ili lipanjskoga doigravanja, hoće li se možda doigravanje prolongirati za kasnije, možda rujan uoči novoga prvenstva, ili će se prvak možda proglasiti po zatečenome stanju. Sve su to trenutačne pretpostavke, a naravno nije isključeno da će se pojaviti i neka nova. Zadar je nakon 21. kola na prvom mjestu sa 18 pobjeda i 3 poraza i samom tom činjenicom njihova je pozicija najkomfornija. Mogli bi imati prednost domaćeg terena u eventualnom doigravanju ili čak u određenoj opciji proglašeni novim prvakom Hrvatske po zatečenome stanju. Ako tome dodamo i činjenicu kako su u fenomenalnoj atmosferi dvorane na Višnjiku osvojili kup Krešimira Ćosića pobjedivši Cibonu, jasno je kako su sve svoje domaće ciljeve za sada ostvarili. Mijenjali su trenera, Antu Nazora zamijenio je Daniel Jusup, nedavno su ostali bez Amerikanaca, Brian Allen neće se vraćati, Bashir Ahmed možda. Zadrani su izbacili i igrača za reprezentaciju jer je Dominik Mavra igrao u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo protiv Švedske i Nizozemske. Zadar je definitivno izgledao najbolje do ožujka. Cibona je svoju poziciju kompromitirala domaćim porazima protiv Zaboka i Gorice, pa su u odnosu na Zadar udaljeni za jednu pobjedu. Trenutačno se nalaze na drugom mjestu. Naravno, očekivali su kako taj zaostatak mogu sanirati u trećem krugu, no ta je opcija isparila. Nastavili se u bilo kojem trenutku HT Premier liga, Cibonine će šanse protiv Zadra biti podjednake. Kroz povijest Cibona u svibnju i lipnju gotovo uvijek izgleda odlično. Sjetite se samo fenomenalne prošlogodišnje završnice u kojoj je Cibona odigrala naprosto fenomenalno i sa 4:0 porazila velikoga favorita Cedevitu. Bila je to velika pobjeda trenera Ivana Velića i ekipe i svi se u klubu nadaju kako će imati priliku ponoviti prošlogodišnje izdanje. Roko Prkačin je sigurno najveća Cibonina priča. Imao je ovaj 17-godišnjak više od 20 minuta prosječno u našem prvenstvu i vrlo će brzo postati udarna igla. Treće mjesto dijele Split i Gorica s omjerom 15:6, ali Splićani imaju prednost jer su u međusobnim ogledima oba puta slavili. I Split je ove sezone puno mijenjao i parket na kraju krajeva nakon niza godina. Antu Grgurevića je na trenerskom mjestu zamijenio Ivica Skelin. Oformljena je dobra momčad koja je i u drugom regionalnom razredu stigla do doigravanja. Kao i mnogi Amerikanci, Jamal Morris je otišao kući. Puno je mladih igrača i Split bi uskoro mogao biti spreman za najveća dostignuća.
Gorica je već sezonama jedna od boljih priča našega prvenstva. Pauza im je stigla u nezgodno vrijeme jer su samo tjedan dana prije epidemije pobijedili Cibonu u domu Dražena Petrovića i Zadar kod kuće po prvi puta pred dobro ispunjenim tribinama male dvorane u Velikoj Gorici. Trener Josip Sesar ovdje radi izvrstan posao i svakako smatraju kako mogu napraviti i više od ove četvrte pozicije koju trenutačno drže. Šibenka je uoči ove prisilne pauze uspjela preuzeti peto mjesto s omjerom 12-9. U posljednjem su razdoblju igrali odlično i volimo ih portretirati kao mladu momčad punu talenata. Potpuno se kao vrijednost profilirao Toni Nakić, a dolazi velika skupina mladića predvođena Tomislavom Ivišićem. I Šibenčani su u jednom trenutku promijenili trenera, otišao je Miro Jurić, a vratio se Edi Dželalija i možemo konstatirati kako je i njima, poput Gorice i Škrljeva, pauza došla u potpuno krivom trenutku jer su igrali sjajno. Ne samo mladi, već i oni iskusni Vladović, Vukov, Raneš. Vrijednosnice Osijek nalaze se na 6. mjestu s 11 pobjeda i 10 poraza. Njihov relativno kratak roster dugo je bio dovoljan za 5. mjesto. Igrali su vrlo atraktivno i dinamično uz dobro vođenje s klupe Domagoja Kundžića. Bašić i Jordano sjajni na vanjskim pozicijama, Čorić, Buljević i ostali. Mnogi na vodećim pozicijama u individualnim statističkim kategorijama i nadajmo se kako će moći svoju kvalitetu pokazivati i u doigravanju. Zabok se nalazi na 7. poziciji s 9 pobjede 12 poraza. Zvijezdani je trenutak Zagoraca proslavljen u domu Dražena Petrovića gdje je Zabok koncem 2019. prvi puta pobjedio u gostima Cibonu. Imaju odličnoga mladoga trenera Ivana Tomasa. Vratili su Smajlagića koji je Luki Tomasu pomogao na bekovskim pozicijama. Imaju krasnu dvoranu, sada već i tradiciju, uredno poslovanje i naše prvenstvo više ne možemo zamisliti bez Zaboka. Alkar je 8. s 8 pobjeda i 13 poraza do polovice veljače i završnice kupa. Izgledali su Sinjani senzacionalno dobro i prvi puta nakon dugog vremenskog razdoblja uspjeli su osigurati ostanak u ranoj fazi, pa čak i gledati prema eventualnom doigravanju. Trener Damir Milačić je napravio dobar posao, odlični Amerikanci Neil i Wemby, pogotovo organizator igre Nick Neal koji je sa sjetom napustio Sinj, vrativši se u Ameriku. Profilirali su Alkari i neke svoje vrlo solidne igrače, Kučana, Brocića, Jacovića, Praliju, uz poznatije Marića i Vučića, tako da zaista mogu biti ponosni na ovu nedovršenu sezonu. Sonik Puntamika i Adria Oljškrljevo su kolo prije kraja drugog dijela prvenstva dijelili 9. i 10. mjesto sa 7 pobjeda i 14 poraza. Pretpostavlja se kako bi oni te pozicije i poboljšali da se moglo igrati, pogotovo procvjetalo Škrljevo na pogon Nika Slavice. Sonik Puntamika ima solidnu sezonu, u sada njihovim jazinama nikome nije bilo lako. Iskusna jezgra igrača Špralja, Petani, Marić pomogla je mladima da zauzmu solidnu poziciju na ljestvici. Profilirali su jednog mladića, Tomislava Cvitkovića, koji je u sezoni stigao iz Duge Rese i nametnuo se poenima i skokovima na poziciji četvorke. Sonik ima i mlade kategorije, vrlo solidno funkcioniraju u sjeni velikoga brata, kako i sami zovu Kaka Zadar, i sigurno mogu postati trajna vrijednost našega prvenstva. Adria Oljškrljevo je imala nestabilnu sezonu. Bilo je velikih problema s ozljedama, prije svega Barnjaka, koji je kao domaći igrač postavljen kao projekt kluba. Banjak je dogurao i do reprezentacije, ali su ga neugodne ozljede kuka i leđa udaljile sa scene. Kako je i Vrkić imao problema, a Gospić u jednom trenutku otišao prema Velikoj Gorici, klub je napravio pravi posao angažiravši Nika Slavicu. Nekadašnji mladi reprezentativac, koji nije pronašao sreću u Ciboni i Cedeviti, zaigrao je fenomenalno, oborio je sve rekorde našega prvenstva jer je 4 puta zaredom ostvario status najkorisnijega igrača kola. Baš je šteta što ga je pauza dodirnula u tome zanosu. Uz Mandića i nove strance krenuli su u Škrljevu sjajno i lako je moguće da bi izborili doigravanje. Na pretposljednjem mjestu je Dubrava Furnir s 5 pobjeda i 16 poraza. To je, čini se, i bio njihov maksimum koji bi ih odveo u dodatne kvalifikacije s nekom od ekipa iz nižeg razreda. Dubrava je također mijenjala trenera. Darka Krunića je zamijenio Vladimir Krstić, ekipa je ostvarila neke važne pobjede i pobjegla direktnom konkurentu za ispadanje Hermes Analitici za 3 koraka.
Dođe li do razigravanja, Dubrava će imati svoju šansu sačuvati status premijer ligaša. Za kraj Hermes Analitika, koja je čak odigrala bolje nego što će Omir 2.19 pokazati. Zvonimir Mravak je na klupi promijenio Gordana Zadravca. Momčad je dogurala i do završnice kupa Krešimira Ćosića, igrali su praktički cijelo prvenstvo sa 5 ili 6 igrača. Pa iako Kordić, Kalpić, Svoboda, Krajinović i Rajić imaju kvalitetu, izostala je dodatna podrška, Hermes Analitika će prema drugome razredu. Može ih spasiti samo odluka da se cijelo prvenstvo poništi. HT Premier Liga je vrlo gledana u programu Arena Sport televizije. Od ove sezone Košarkaški je savez stvorio i HKS TV, koja prenosi događaje sa svih utakmica koje nisu u prijenosu televizijskih kuća. To je zbilja puni pogodak, što pokazuje i podatak od više od 200.000 gledatelja do sada. Prosječna brojka gledatelja HKS TV-a po kolu je oko 11.000, pretpostavljalo se kako bi ukupni broj gledatelja na kraju sezone bio 400.000, no i ovdje se virus uvukao u projekcije. Završno, HT Premier Liga raste u kvaliteti, koracima koji naravno nisu brzi, ali su vidljivi. Strategija lige je razvojna, što više mladih perspektivnih igrača među kojima će se profilirati i materijal za reprezentaciju. Slijede reprezentativne priče, veselili smo se jako lipnju i Splitu, ali rekao smo to ćemo prolongirati i vidjet ćemo zapravo što će od svega toga biti. Ali što se tiče kvalifikacija za europsko prvenstvo, same pobjede na početku, hrvatski košarkaši bolji od Švedske i od Nizozemske, dok su djevojke pobjedile u Zaboku Njemačku, prije toga i Latviju, tako da je pogled na studeni svakako dobar, a studeni je svakako i optimalna opcija za nastavak cijele priče. Vjerujem da do tada svakako više problema neće biti. Idemo dakle vidjeti što su reprezentacije napravile u ovome razdoblju do prekida. Obje hrvatske reprezentacije, košarkaši i košarkašice, krenule su izvrsno i bez poraza u kvalifikacijama za europsko prvenstvo. Nažalost, nismo dočekali Split kao krunu sezona. U lipnju su hrvatski košarkaši trebali u Spaladium Areni igrati protiv Brazila, Rusije, Njemačke, Meksika i Tunisa, ali su zbog koronavirusa dodatne kvalifikacije otkazane, a potom su i olimpijske igre odgođene za godinu dana, tako da je ovoga trenutka posve neizvjesno što će biti sa splitskim kvalifikacijama. Uložena su ogromna sredstva, ali sljedeće godine uz olimpijske igre igrat će se i europsko prvenstvo i pitanje je hoće li se model dodatnih kvalifikacija realizirati ili će FIBA po rankingu pozvati određeni broj reprezentacija na završni košarkaški olimpijski turnir. Bude li tako, u Tokiju neće biti naše reprezentacije. Velika šteta jer smo se nadali uspjehu ekipe u kojoj igraju Bogdanović, Šarić, Zubac i ostali. Rasplet je ovoga trenutka nejasan, izbornik Mršić je trebao u travnju otići u Sjedinjene Američke Države, sve je sada stopirano. Naša je vrsta međutim odlično otvorila kvalifikacije za europsko prvenstvo pobjedama protiv Švedske u Zagrebu 72-56, te u Nizozemskoj 69-59, naša je reprezentacija došla u ranoj fazi na korak od plasmana na Euro. U skupini je još i Turska, koja je sa 2 poraza otvorila kvalifikacije i s kojom će Hrvatska igrati u studenom mjesecu. Reprezentacija je izgledala vrlo homogeno i motivirano. Ozbiljan pristup osjetile su i tribine koje su u domu Dražena Petrovića bile pune. Mladoj ekipi je pomogao i Roko Ukić, kapetan se vratio na pravi način i zbilja sjajno odigrao obje utakmice. Čim se zabilježe 2 pobjede u startu, bez obzira na imena suparnika koja mi smo u stanju malo podcjenjivati, to su 2 jako dobre momčadi. I Švedska i Nizozemska, uostalom vidjeli smo oba dvije te momčadi su pobjedile Tursku u početku kvalifikacija, koja je imala 4 euroligaška igrača u svojoj momčadi, tako da možemo biti zadovoljni. Mladi Mateo Drežnjak bio je prvi strijelac, odlične interpretacije Planinića, Šakića, Rogića, Mačinkovića, Perića i ostalih. Veljko Mršić je Kujundžiću i Perenčiću u stručnom stožeru priključio i Damira Mulaomerovića. Stvari se odlično razvijaju, sve djeluje optimistično i zato nam je žao što je barem za sada splitska priča izostala. Hrvatske košarkašice pod vodstvom izbornika Stipe Bralića također su odlično ušle u kvalifikacije za europsko prvenstvo. Sjajna pobjeda u Latviji 83-65,
te potom protiv Njemačke u Zaboku 93-86. Donijele su dakle te pobjede veliku sigurnost i vjeru kako ćemo i naše košarkašice vidjeti na Europskom prvenstvu. Odlično su igrale Ivana Dojkić, Ana Marija Begić, Ivana Tikvić, Iva Brkić, Iva Slonšak, Klaudija Periša i ostale. Velika je šteta što se u španjolskom prvenstvu teško ozlijedila Iva Brkić koja je izvrsno povezala mladu generaciju. Izdvojit ćemo Ivanu Dojkić koja je u obje utakmice ubacila po 27 koševa. Djevojke bi u kvalifikacijama trebale nastaviti također posao u studenom protiv Sjeverne Makedonije. U trećem dijelu ove naše košarkaške priče, nakon reprezentacije, nakon HT Premier lige, idemo dodirnuti sve one ostale aktivnosti koje su napravili u Hrvatskom košarkaškom savezu. Mi smo puno kroz prošlu sezonu i uopće kroz one prethodne sezone govorili o mladima koji se razvijaju na kvalitetan način. Prvi proizvodi već su i dogurali do seniorskog uzrasta i to je jedna krasna stvar. 3x3, odnosno košarka 3x3, Indija je trebala biti ishodište gdje bi se igrale olimpijske predkvalifikacije. Puno je tih događaja koje želimo sabiti u taj treći dio. Poslušajte svakako što je Hrvatski košarkaški savez napravio u tom recentnom razdoblju. Hrvatske reprezentacije i nacionalna prvenstva medijski su naravno najinteresantniji, ali Hrvatski košarkaški savez istovremeno razvija niz projekata koji će u budućnosti biti izrazito korisni baš za jačanje ukupnog hrvatskog košarkaškog proizvoda. Neugodni virus koji je usporio sportski i svaki drugi svijet zaustavio je za određeno vrijeme i sve ono što su u savezu zamislili za ovu godinu. Krajem prosinca u Vodicama održano je redovito okupljanje najboljih kadeta i kadetkinja na kojem je sudjelovalo najboljih 48 dječaka i djevojčica koji su radili pod vodstvom 16 trenera. Sjajna ideja, već i 4. godina kako na istom mjestu gledamo sve ono najbolje što dolazi, a rezultati počinju biti vidljivi i u seniorskom segmentu jer su Prkač i Nivišić i ostali koje smo nedavno gledali na ovakvim okupljanjima čvrsto zakoračili na seniorsku scenu. Zatim mini košarka, to je projekt saveza kojem je cilj popularizacija košarke kod djece rane školske dobi. Natjecanje se održava u 3 kategorije, dječaci i djevojčice od 9 do 11 godina, a sastoji se od 5 regionalnih turnira istok, sjever, centar, zapad, jug i završnog turnira. Tu je Hoops for Girls, jedinstveni projekt koji je pokrenula FIBA Europa, te provodi u partnerstvu s nacionalnim savezima i čiji je cilj promocija ženske košarke diljem Europe kroz razne aktivnosti. Primarni cilj privući djevojke osnovnoškolske i srednjoškolske dobi 6 do 15 godina putem globalne kampanje naziva Njezin svijet, njezina pravila. Ambasadorica projekta u Hrvatskoj je nekadašnja košarkaška reprezentativka i predsjednica stručnog savjeta za žensku košarku Danira Bilić-Nakić. U našem košarkaškom savezu posebno su ponosni na jedinstvenu predkadetsku ligu koja je pilot projekt osnovan prema uzoru i nakon odličnih povratnih informacija od strane klubova sudionika jedinstvene kadetske lige. Smatraju kako bi ovaj važan projekt mogao zaživjeti i u ženskoj košarci te ga valja pratiti i vrednovati s posebnom pažnjom kako bi se razvijao u željenome smjeru. U natjecanju tijekom sezone 19-20 sudjelovalo je 12 klubova, jedinstvena kadetska liga je već zaživjela i vjerojatno je i najuspješniji projekt kojega je u recentnoj prošlosti donio HKS. Sve utakmice mogu se pratiti na stranicama Saveza live statistikom te putem YouTube kanala gdje se svaka utakmica prenosi live streamom. Nažalost, otkazane su sve završnice mlađih dobnih kategorija, juniora, kadeta, predkadeta, koje su se trebale održati u svibnju i lipnju. Velika šteta jer je to krasna prigoda da se vidi sve na istome mjestu, ono najbolje. Imali smo priliku u prošlosti i kroz prijenose promatrati takve finalne borbe i u programu Arena Sport televizije. Svoja su finala u kategorijama U12 i U13 trebali imati dječaci i djevojčice. HEP 3x3 basketball tur je projekt Hrvatskog košarkaškog saveza čiji je cilj popularizacija 3x3 košarke u Hrvatskoj te uključivanje mladih u sportske aktivnosti. Turneja se održava tijekom ljetnih mjeseci, pretežno na gradskim trgovima. Uslijed okolnosti ovo je ljeto upitno, ali ajmo se nadati da će se ponešto i ove godine realizirati. Lokacije zadnje 3 sezone: Zagreb, Koprivnica, Velika Gorica, Osijek, Vukovar, Belišće, Slavonski Brod, Karlovac, Zadar, Šibenik, Trogir, Drniš,
Dubrovnik, Pula, Rijeka, Crikvenica, Split. Program je uz samu košarku obogaćen raznim zabavnim događajima te okuplja veliki broj gledatelja. I naša reprezentacija je željno čekala ožujske kvalifikacije u Indiji. Procjenjivalo se mogu li preko domaćina Latvije, Kanade, Nizozemske doći do olimpijskih igara i to je, poput većine stvari ovoga pregleda, ostavljeno za bolja vremena. Veliki je upitnik i što će biti s tradicionalnim natjecanjima mladih košarkaša i košarkašica. Ljeto je trebalo biti rezervirano za europska i svjetska prvenstva mladih košarkaša i košarkašica u 16, u 18 i u 20. Nemoguće je ovog trenutka reći hoće li se išta od toga održati. Posebna je pažnja ove sezone posvećena edukaciji trenera. Instruktori Hrvatskog košarkaškog saveza raširili su svoje djelovanje na cijelu zemlju. Prigodni seminari i radionice koji su održani u Solinu, Vukovaru, Rijeci, Varaždinu i Zagrebu. Aktivno je na njima sudjelovao i izvornik reprezentacije Veljko Mršić. Uz stručnu problematiku zamišljeno je da se u budućnosti cijela priča poveže sa psiholozima, pedagozima i kineziolozima. Strašno važan segment u pokušaju stvaranja kvalitetnih pozicija za budućnost. Dio na kojem će se inzistirati u budućnosti. Svibanj je trebao donijeti i otvaranje web shopova. Navijači će uskoro moći jednostavnije nabavljati dresove i sva obilježja hrvatske košarkaške reprezentacije. Za kraj i o novoj web stranici koja prati digitalne trendove i pruža vrlo kvalitetne informacije javnosti. Redizajn stranice s naglaskom na preglednost i olakšani pristup vijestima. U rujnu je stranicu na početku posjetilo oko 67.000 ljudi, a do siječnja je brojka narasla već na 175.000 posjetitelja. I to je to, poštovani gledatelji, u našoj 28. emisiji, posljednjoj emisiji svakako do određenog vremena. Ovi mnogobrojni sateliti iza mene u čežnji na neki način čekaju primitak signala ne samo iz košarkaških dvorana, već i sa ostalih sportskih borilišta. Vjerujem da će to zaista tako biti i da će uskoro sve kvalitetne košarkaške i ostale nogometne ine priče doći do vas i da ćemo nastaviti funkcionirati na stari način. U ovome trenutku na poluvremenu virus vodi, ali svakako tehnička opremljenost, kvaliteta, taktička i ostala priča može biti svakako riješena na pravi način i vjerujem da će tako i biti i da ćemo se uskoro sresti u novoj emisiji Hrvatska košarka. Toliko za danas, lijepi pozdrav, ostanite i dalje uz program Arena Sport televizije.